Poštovani slušatelji, ovoga četvrtka se vas lijepo pozdravljamo na početku emisije Magistra Vitae. Na današnji dan prije 100 godina u Čitluku je preminuo jedan od najpoznatijih Franjevaca, duhovnik, graditelj, učitelj i mogli bismo reći mecena Hercegovine, Radidak Buntić. Prošle godine obilježili smo i 150. obljetnicu njegova rođenja, pa su nam ove dvije velike obljetnice bile povod da započnemo ciklus emisija o ovom poniznom velikanu koji je živio i radio za svoju zemlju i za svoj puk. Stoga smo goste pozvali povjesničara doktora fra Roberta Jolića, kojemu želimo dobrodošlicu u današnju emisiju. Hvala lijepo i hvala na pozivu. Evo, u emisiji ćemo se dotaknuti i Didakovog djetinjstva, školovanja, poziva, njegovog djelovanja. Isto tako ćemo govoriti naravno i o onoj akciji spašavanja gladne djece i o njegovoj smrti, ali evo, na početku ipak je prošlo, kazali smo, 150 godina od njegovog rođenja i 100 godina od njegove smrti. Pa je li se kroz ovo vrijeme što novoga napisalo o fra Didaku, gdje možemo ovako crpiti neke nove i zanimljive podatke o njegovu životu i djelovanju? Mene se čini da je rijetko o kojem frateru našem toliko pisano kao o fra Didaku, i pogotovo u ovo zadnje vrijeme, zadnjih godina, ali i prije, jel, možda nismo previše znali za to. Već u vrijeme njegove smrti su napravljene brojne članci koji su zapravo bili njegovi kratki životopisi, i ljudi s kojima se on možda i nije slagao u nekim stvarima su iznijeli iznimno visoko mišljenje o njemu. Međutim, ako već govorimo o nekoj literaturi koja bi mogla biti njegovi veliki životopisi ili obrade velikih tema vezane za njegov život, onda bismo morali poći već od našeg sad već davno pokojnog fratra Otona Knezovića, isto doktora povijesti, koji je u Zagrebu već 1939. objavio knjigu Život i rad Didaka Buntića, a nakon Drugoga svjetskog rata je objavljena spomenica o 60. obljetnici spašavanja hercegovačke sirotinje 1978. Glavni urednik je bio njegov imenjak fra Didak Čorić, ali tu je objavljeno više radova, znači nije jedan autor. Potom je pisao o fra Andrija Ninkić, Godine gladi, to je izišlo 1974. Potom je, da, i to valjalo bi spomenuti, jedan veliki zbornik odrađen 100 godina Nove crkve na Širokom brijegu 2006. I dakako, upravo je fra Didak vodio izgradnju te nove crkve, tako da i tu ima, dakle, puno podataka i o samoj crkvi, ali dakako i o samom fra Didaku Buntiću. Međutim, ono što je daleko najbolje izišlo, najcjelovitije, je ovaj zbornik radova fra Didak Buntić, Čovjek i djelo, koji je radio ovaj institut Ivo Pilar, i objavljen je u Zagrebu 2009. U njoj ima više radova na različite teme, i ja bih rekao da ćemo mi teško nekada, ako se bude uopće ikad više radilo na tu temu ovako nešto opširno, moći dostignuti ove rezultate do kojih smo došli. I ja ne znam gdje se to može nabaviti, može li se još uvijek nabaviti, ali za one koje zanima još uvijek, eto, baš to djelo, veliko djelo fra Didaka Buntića, svakako je najbolje uzeti upravo ovu knjigu, jer vjerujem da svi oni koji žele iz nje mogu saznati puno ili skoro sve o fra Didaku. Pa dakako, ja, dakako, bilo je tu još i puno drugih prigodnih radova. Recimo, naš ovdje međugorski župnik fra Marinko Šakota se doista pozabavio fra Didakom. On je išao u temelje, tražio je brojne izvore i objavio je nekoliko knjiga vezano za spašavanje sirotinje, vezano za školovanje, dakle za podučavanje nepismenih u Hercegovini. I fra Marinko se ne samo što je pisao, nego i na druge načine trudio promovirati, pa ja bih rekao do tada gotovo prilično, da ne kažem gotovo zaboravljeno djelo fra Didaka Buntića. I još dok je bio župnik u rodnoj župi, fra Didakovoj Gradniči, on je pokrenuo dane fra Didaka Buntića, koji evo traju do današnjega dana, a svake godine je bio i nekakav mali simpozij o tome, govorilo se o fra Didaku Buntiću, i dakako ti radovi su također objavljeni. Dakle, doista se puno pronašlo izvornih dokumenata vezano kako za njegovo djetinjstvo, tako dakako i za njegovo djelo, a eto, u sklopu svega toga je otkriven i spomenik fra Didaku Buntiću ispred stare i nove župne kuće u Gradničima.
i tom prigodom bio sam nazočan i osobno. Dakle, bio je sada već pokojni gradonačelnik grada Zagreba, Milan Bandić, koji je otvorio taj spomenik, a koliko je meni poznato, u dobroj mjeri i financirao. Evo, možemo kazati da je naš sadašnji međugorski župnik fra Marinko Šakota otrgnuo od zaborava lik i djelo fra Didaka Buntića i to je dobro, jer evo, vidjet ćemo kroz ove emisije koliko nas je fra Didak zadužio, posebno Hercegovinu. Evo, spomenuli ste taj veliki zbornik radova, evo, ja mogu kazati za naše slušatelje da se može pronaći na internetu na njihovoj stranici, dakle, Instituta Ivo Pilar, i mogu se pronaći svi članci. I evo, ja sam se pripremao za emisiju upravo iz tih članaka i gledajući one fusnote vidim da je temelj bio i fra Oton i fra Andrija. Bez njihovih knjiga nitko nije započeo neko veće pisanje i istraživanje o fra Didaku. Pa evo, mnoštvo je toga što se može o njemu kazati. Evo, mi ćemo donijeti dijeliće neke mozaike, jer trebalo bi nam dosta kada bi sada sve to spominjali. Ali evo, idemo za početak, naravno, od početka. Idemo govoriti o njegovom djetinjstvu, školovanju, o svećeničkom pozivu. Fra Roberte, izvolite. Ja ću se na početku malo pohvaliti i iznijeti jednu, ajmo reći, novost, koja uglavnom nikom nije poznata. Ja sam osobno, dakle, od svih fratara u Hercegovini najbliži rođak fra Didaku. Malo to čudno zvuči jer sam ja rođen u Duvnu, a on je rođen tu u Paoči. Međutim, njegova obitelj, fra Didakova, dok je on bio još dijete, se bila preselila u Lipu na vrhu Duvenskoga polja. I moja prabaka s majčine strane je također poznata Buntuša, ili svi su joj zvali Buntuša, koja je bila Didakova rođena rodica, kako se ovdje kaže, a mi u Duvnu to preciznije kažemo, njegova stričevka. Dakle, oni su bili djeca od dva brata. I ta obitelj njihova je ostala bila zapravo u Duvnu, to jest u Lipi. Tamo su imali veliko imanje, bili su prilično bogati, za ono vrijeme zapravo vrlo bogati. I njegov mlađi jedini brat Ivan, zvani Ivše, je tu živio sa svojom obiteljom sve do 1942. godine, kada je nažalost stradao. Naime, ubili su ga ti susjedi, lokalni Srbi iz Lipe, sirotinja koje je on do tada hranio. To je, mislim, hranio, ne mislim doslovno smislu hranio, ali pomagao na različite načine, jer su, ponavljam, Buntići bili vrlo bogati, ovi su bili vrlo siromašni. Oni su dobili vijest od nekih susjeda da im se spremaju loše stvari. Bio je rat, jeli? Drugi svjetski rat. I onda su oni pošli nazad prema Paoči, prema Hercegovini. Međutim, kad su došli tu negdje do ovoga Mostarskog blata, onda je Ivše rekao, pa neće valjda meni ništa učiniti, jeli, gore je stoka, ostala volovi i tako dalje. I on se vratio nazad i obitelj je srećom prešla bila u Hercegovini i do danas ostala tu, jel? Ivše se vratio i nažalost gore su ga ubili ti njegovi susjedi, mjesni Srbi, partizani, četnici, što li su već bili, tako da ta fra Didakova obitelj više nije živjela u Lipi, ali i sami fra Didak kao dijete je gore i dolazio i možda, ja mislim, čak i jedno vrijeme trajno živio. I upravo ta vijest o njegovu pozivu potječe iz Lipe, jer kaže se da je neki straž meštar, to bi bilo nekakav zapovjednik policije tadašnje Austro-Ugarske, je vidio koliko je on pametan, koliko je nadaren i nadao se da bi on mogao postati nekakav časnik, oficir, jel, u Austro-Ugarskoj vojsci. Međutim, njegova mater je bila izrijekom protiv toga i njegova majka je rekla da je njezina želja da bi on postao svećenik i franjevac. I eto, fra Didak je poslušao, Bogu hvala. Fra Ignac je Gavran Bosanski franjevac, poznati franjevac, koji je bio zadnji polihistor, ja bih rekao, na našim prostorima, je zapisao otprilike tko zna dokle bi fra Didak dogurao, vjerojatno do generala, jer je bio vrlo sposoban, ali sreća za njega, vjerojatno, svakako za hercegovački puk, da je on odabrao drugo zvanje, da je postao franjevac i svećenik, jer je on upravo tu dobio mogućnost da se za svoj narod brine na sve različite načine, o čemu ćemo malo kasnije opširnije govoriti, dakle, vezano i za
obrazovanje, to jest ove tečajeve opismenjavanja ili seljačke škole, kako se službeno zvale, za ekonomski napredak hercegovačkog puka, primjerice vezano za otkup duhana i sve ono što je on mogao kod državnih vlasti isposlovati za boljitak hercegovačkog naroda. Spomenuli smo već za izgradnju velike velebne crkve na Širokom Brijegu, u kojoj danas fra Didak počiva i koja dakako danas izgleda prekrasno. I naravno za možda ili vjerojatno vrhunac njegove, pa ne bih rekao pastoralne, nego puno više karitativne djelatnosti je to poznato spašavanje djece iz Hercegovine u Prvom svjetskom ratu, kada je, recimo, neki kažu 14, neki čak 17 tisuća djece spašeno doslovno od gladi, jer su prevezeni u Slavoniju i u Srijem, gdje su ih dobre obitelji primile. A dakako ne smijemo zaboraviti ni njegovo djelovanje, jer to je najduže on zapravo radio, kao profesora na gimnaziji u Širokom Brijegu, gdje je on odgojio generacije mladih Franjevaca, podučavao ih je grčki jezik, podučavao je, čini se, i hrvatski jezik, moguće i latinski, podučavao ih je vjeronauk. I dakako kasnije, kao provincijal, kada je on brojne mlađe Franjevce slao na studiji, postdiplomski studiji u poznata europska sveučilišta, i upravo je to bila taj začetak profesorskog kadra na gimnaziji na Širokom Brijegu, kao i u Franjevačkoj bogosloviji u Mostaru. Evo, fra Roberte, čitajući vaš članak o njegovim vezama s Brotnjom, upravo to što ste spomenuli, kako je u Duvnu, kako je jedan prepoznao njegov, dakle, taj rad da bi mogao postati dobar vojnik, pa evo, postoji neka i legenda kao da je on želio postati slavan vojnik, da je čitao kod kuće te neke epske pjesme, ali kao što ste spomenuli, njegova majka je željela da postane svećenik, pa je meni to palo na pamet, neka poveznica između njega i utemeljitelja vašega reda, Svetoga Franja, i on je sanjao da će postati slavan, da će postati vojnik, ali evo, providnost ipak je odlučila da slava dođe preko habita, pa možemo kazati, evo, i fra Didaku koje se to isto dogodilo što se tiče za Hercegovinu. Ono što je Sveti Franjo bio za Asiz, evo, fra Didak je bio ovdje za Hercegovinu. Da, mogao bi se složiti oko tog, dosta je zgodna usporedba, a ovdje čini mi se da bi bilo zgodno reći uopće o tome kako je on sam bio školovan, fra Didak. Danas ljudi to zapravo ne mogu niti zamisliti, jer u to vrijeme kad je on živio nisu uopće postojale škole. Naime, postojala je jedna škola, ali ne u današnjem smislu, u Gradnićima, koju su osnovali fratri 4 godine prije njegova rođenja. On se rodio 1871. Ova je osnovana 1867. Međutim, to su sami fratri bili učitelji. Dakle, koliko su oni stigli od pastorala da bi poneko dijete uspjeli naučiti čitati i pisati, možda malo računati. I ima zanimljiv podatak da je fra Didak bio jednu godinu, nešto više od jedne godine u osnovnoj školi. Dakle, to je bila sva njegova osnovna škola, naučio je čitati i pisati. Čini se da je zapravo čitati i pisati naučio već prije, jer su njegovi stričevi, što je vrlo zanimljivo za to vrijeme, bili pismeni. I onda, odmah nakon toga, dakle, vezano za školu, fra Didak odlazi na Široki Brijeg u Fratara i tamo završava ono što bismo mi nazvali danas i osnovnu školu i srednju školu, i to sve to u nekoliko godina. Dakle, nije uopće postojao sustav školovanja kakav mi danas poznajemo. I upravo se fra Didak borio kasnije, osobito vezano za Franjevački pomladak, da bi se napravio taj nekakav sustav školstva koji bi odgovarao već naravno onome što je postojalo u Europi. Ovo što smo spomenuli da je on se oduševljavao kao dijete, zapravo svi smo mi na neki način, tim junačkim djelima, može se povezati upravo s time što je on znao čitati i pisati. Dakle, oni su imali ovu pismaricu Frandrije Kačića Miješića. To se čitalo u noćima i nije bilo televizije niti drugih izvora zabave. A isto tako, u to vrijeme kad se on rodio, kad je bio dječak, znači bilo mu je 7 godina ili 4 godine, kad je započeo 7, kad je završio hercegovački ustanak, u kojem je glavna faca, recimo to današnjim rječnikom, bio je također jedan svećenik, bivši fratar, tada svjetovni svećenik Don Ivan Musić, kojega se već tada slavilo u Hercegovini kao velikoga junaka, heroja, koji je bio
obučen kao vojvoda, imao je dapače i naslov ili titulu vojvode. Vrlo je vjerojatno da ga je fra Didak i negdje osobno vidio, jer on je bio na konju sav blještav i tako dalje, i da je to u fra Didaku probudilo tu dječju maštu da bi on sam mogao postati taki neki slavni vojnik ili general. Ali evo, srećom, vjerojatno srećom je ipak otišao na drugu stranu, tako da koliko je meni poznato kasnije se nikad nije zanosio ni tučnjavama, ni bitkama, ni sabljama, ni pištoljima i tako dalje, nego je svu svoju borbu vodio zapravo pisanom riječu i još više primjerom. Poštovani slušatelji, o fra Didakovoj borbi pisanom riječju nastavljamo idućega četvrtka, kada ćemo s našim gostom, doktorom fra Robertom Jolićem, govoriti o njegovim graditeljskim poduhvatima, poticanju naroda da se bavi poljoprivredom i stočarstvom, te političkom djelovanju. Današnju emisiju pronađete na web stranici radio-medjugorje.com, Facebooku i YouTube kanalu Radio Medjugorje. Na pozornosti vam se zahvaljuju i svako dobro žele tonski realizatori Anton Vasilj i Davor Dragićević, te urednik i voditelj emisije Magistra Vitae Andrija Šego.